Dobar vam dan, vrijeme je za Vijesti Plus običnog radija. Dobar dan poštovani slušatelji, dobrodošli u još jedne Vijesti Plus običnog radija. U današnjim Vijestima Plus nama je gospodin Jadranko Puljić, pomoćnik federalnog ministra prometa i komunikacija gospodina Denisa Lasića u sektoru cestovne infrastrukture, s kojim ćemo razgovarati o jednoj temi koja se u zadnje vrijeme jako često spominje, a to je južna obilaznica Mostara. Gospodine Puljiću, dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan i pozdrav vama i vašim slušateljima. Kazali smo u najavi, u zadnje vrijeme često se spominje kada govorimo o izgradnji cesta južna obilaznica Mostara. U planu su 3 dionice, što nam možete više kazati o njima? Točno, znači južna obilaznica grada Mostara već duže vremena je u priči. Implementator cijelog tog projekta su javno poduzeće Ceste Federacije BiH. Sam projekat južne obilaznice grada Mostara je u gotovosti do glavnog projekta izveden, sastoji se od 3 dionice. Znači, prva dionica ide od Međina prema Miljkovićima, točnije raskrižje Varda gdje dolazi do križanja postojeće magistralne ceste M17-4 i buduće obilaznice grada Mostara. To je duljina oko 6,7 km. Radi se o dvotračnoj dionici, standardna buduća cesta magistralnog ranga sa 2 trake. Druga dionica, znači, nastavlja se od Miljkovića, točnije ovog raskrižja Varda, koji je predviđen kao rotor do Rodoča, točnije vijadukt Rodoč. Znači, na toj dionici koja je duljine 4,5 km, ta dionica je zahtjevnija. Na njoj se nalaze složeniji objekti kao što su vijadukt Marijanovića Draga, tunel novi duljine negdje oko 950 metara, iz izlaza tunela novi do vijadukta radi se traka za spora vozila zbog uspona, tako da bi se kvalitetnije rješavao promet na tom dijelu dionice. Duljina te dionice je 4,5 km. I treća dionica, znači, ide od vijadukta Rodoč do čvorišta na magistralnoj cesti M17, to je duljine 3,2 km. Također ona isto ima svoje specifičnosti zato što je taj dio dionice predviđen kao brza cesta, znači 4-tračna cesta koja ima kod sebe predviđena 2 rotora u 2 razine, znači križanje se obavlja u 2 razine i ima objekt nadvožnjak koji prelazi preko željezničke pruge i ta cesta kao M61 nastavlja dalje prema Nevesinju. I to je najinteresantnije spomenuti u ovoj cijeloj priči jeste da se omogućava i buduća veza na južnom izlazu grada Mostara, znači petlja jug na priključak autocestu koridor 5C. Ukupna duljina južne obilaznice kad iz ovoga sagledamo je negdje oko 14,4 km. Gospodine Puljiću, u tijeku izgradnja prve dionice, kako teku radovi i hoće li biti završena u predviđenom roku? Javno poduzeće Ceste Federacije BiH na tenderu, znači, odabralo izvođača radova. Dalje, što se tiče, interesantno je spomenuti za ovu dionicu, znači da je naknadno došlo do promjene jednog dijela projekta, to je na samom spoju u Međinama. Bilo je predviđena klasično raskrižje, međutim, zbog sigurnosti prometa nadošlo je se da će ipak biti kvalitetnije rješenje rotor. I taj rotor će biti također u sklopu ovoga izvođenja prve dionice i znači on će zahtijevati isto svoj neki dinamički rok, pa će ti radovi koji se već teku u predviđenom planu i predviđenom roku biti malo produljeni za vrijeme izvođenja ovog rotora. Recite mi, u zadnjoj fazi izgradnje, to je 3. dionici, pored već postojećeg avijatičarskog mosta, u planu je izgradnja još jednog. Iz kojeg razloga? Pa evo, malo prije kad smo govorili o općim podacima južne obilaznice, rekli smo da ova 3. dionica južne obilaznice je predviđena kao brza cesta. To je cesta koja se sastoji od 4 trake i 2 u jednom smjeru. I da bi se to ostvarilo, ovaj postojeći avijatičarski most, on se već nalazi na postojećoj trasi ove dionice koji je već dvotračni i znači sa sjeverne strane tog mosta u konačnici kad bude ova brza cesta
cesta izgrađena i bit će izgrađen još jedan dvotračni most koji će biti u funkciji i koji će predstavljati četvorotračnu cestu. Kako se financiraju, odnosno kako će se financirati ove 3 dionice? Što se tiče financiranja, Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je usvojila program modernizacije magistralnih cesta u Federaciji Bosne i Hercegovine za period od 2016. do 2020. godina. Taj program modernizacije je predviđen prometnom strategijom Bosne i Hercegovine, znači to je bila polazna osnova za realizaciju, odnosno za usvajanje tog programa. Samo financiranje južne obilaznice programa modernizacije predviđeno je znači da se gradnja financira iz međunarodnih kreditnih organizacija. Konkretno u ovom slučaju to je Europska banka za obnovu i razvoj. I evo za kraj našeg razgovora, gospodine Puljiću, što će Mostar, ali evo i cijela Hercegovina dobiti s izgradnjom južne obilaznice? Pa grad Mostar dobit će jako mnogo, to se čak možda neće moći ni izmjeriti. Prije svega, trenutno stanje u gradu Mostaru je jako teško što se tiče tranzitnog prometa, pogotovo teških vozila. I sudionici smo ovdje svakodnevno da kamioni, šleperi, autobusi prometuju kroz gradske prometnice. Tako teška vozila, znači stvaraju se gužve u prometu, veliki su ispušni plinovi, velika je buka, znači utjecaj na okoliš je jako negativan. Na toj dionici gradskoj se nalazi jako velik broj javnih ustanova, osnovnih, srednjih škola. Izgradnjom ove obilaznice sav taj promet će se izmjestiti iz grada i on će cirkulirati južnom obilaznicom na način da sva vozila koja budu dolazila iz sjevernog dijela, koja ulaze sa sjevera u Mostar, ići će magistralnom cestom M17 do ovoga čvorišta u Rodoču doli i sa njega će se južnom obilaznicom upućivati prema ili Čitluku ili će se upućivati prema Širokom, zavisi koji je njihov smjer. Efekti su jako ogromni i grad Mostar će izgradnjom ove južne obilaznice, koja je jako kvalitetna cesta i moderna cesta, dobiti jako na važnosti. Gospodine Puljiću, hvala vam puno na ovom razgovoru i na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Dragi slušatelji, bile su to još jedne vijesti plus običnog radija u kojima nam je gost bio gospodin Jadranko Puljić, pomoćnik federalnog ministra prometa i komunikacija gospodina Denisa Lasića u sektoru cestovne infrastrukture, s kojim smo razgovarali o južnoj obilaznici Mostara. A vi dalje nastavite uz običan radio i naravno najbolju domaću glazbu.